Doza vijesti. Pregled najvažnijih vijesti dana za 28. lipanj 2026. Toplinski val odnio 1000 života u Francuskoj. Znanstvenici povezuju s klimatskim promjenama. Rekordni toplinski val koji je započeo 20. lipnja uzrokovao je najmanje 1000 dodatnih smrtnih slučajeva u Francuskoj, prema podacima Agencije za javno zdravstvo. Znanstvenici smatraju da bi ovakav događaj bio gotovo nemoguć bez klimatskih promjena potaknutih ljudskim djelovanjem. Većina preminulih su starije osobe, a očekuje se porast broja žrtava kako budu dostupne sve informacije. Ekstremne temperature počele su popuštati u Francuskoj, premještajući se prema istoku, iako neka područja i dalje ostaju pod upozorenjem. Aleksandar Vučić najavio ostavku na mjesto predsjednika Srbije, Ana Brnabić privremeno preuzima dužnost. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić objavio je u subotu da će u narednim tjednima podnijeti ostavku na svoju dužnost. Prema zakonskim odredbama, predsjednica Skupštine Srbije Ana Brnabić bi ga trebala zamjenjivati najduže 3 mjeseca. Ova najava otvara pitanje mogućeg raspisivanja izvanrednih izbora. Vučić, kojemu drugi predsjednički mandat istječe u svibnju 2027. godine i ne može se ponovno kandidirati, suočava se s pritiscima prosvjeda za prijevremene izbore. Istovremeno, vladajuća Srpska napredna stranka, SNS, razmatra njegov povratak na mjesto premijera, što bi zahtijevalo pobjedu na parlamentarnim izborima. Procurili osjetljivi podaci 560.000 hrvatskih učenika i nastavnika. U javnost su dospjeli osjetljivi podaci više od 560.000 učenika i nastavnika iz hrvatskih škola, što predstavlja jedan od najvećih sigurnosnih propusta u povijesti javnih institucija. Podaci su objavljeni na internetskom forumu u obliku kriptirane datoteke, a provjere su potvrdile da baza sadrži stvarne informacije. Svaki zapis uključuje ime i prezime, naziv institucije, tip korisnika, učenik-nastavnik, te službenu e-mail adresu s domenom skol.hr. Incident obuhvaća podatke iz 1452 škole diljem Hrvatske. Hrvatska nogometna reprezentacija pobijedila Ganu 2:1 i osigurala prolazak u nokaut fazu svjetskog prvenstva. Hrvatska nogometna reprezentacija osigurala je plasman u nokaut fazu svjetskog prvenstva nakon pobjede nad Ganom rezultatom 2:1. Utakmica se odigrala u Filadelfiji, a golove za Hrvatsku postigli su Petar Sučić i Nikola Vlašić. Ovim trijumfom, Hrvatska je zauzela drugo mjesto u skupini E. Izbornik Zlatko Dalić izjavio je da je ostvaren prvi cilj, ali da prava borba tek počinje s nadolazećim susretom protiv Portugala u Torontu. Supruga i djeca nogometaša Luca Satreja pronađeni mrtvi u Venezueli nakon potresa. Supruga i djeca argentinskog nogometaša Luca Satreja pronađeni su mrtvi u Venezueli nakon razornih potresa koji su pogodili tu zemlju. Spasilačke službe potvrdile su pronalazak nakon 74 sata potrage. Trejo je u Martimo stigao početkom godine, a otac i brat doputovali su iz Argentine kako bi pomogli u potrazi. Potresi su pogodili Venezuelu nekoliko dana ranije, a u jednom od njih magnitude 4,9 pogodio je sjevernu obalu. Europa pod udarom ekstremnih vrućina, Francuska bilježi 1000 smrtnih slučajeva. Dijelovi Europe suočavaju se s temperaturama do 40 stupnjeva Celzijevih uslijed rekordnog toplinskog vala. Francuska je izvijestila o dodatnih 1000 smrtnih slučajeva povezanih s vrućinama, pri čemu su najugroženije starije osobe. Ovaj toplinski val, koji je započeo 20. lipnja, smatra se najgorim zabilježenim u Europi, uzrokujući poremećaje u proizvodnji električne energije, oštećenja infrastrukture i preopterećenje zdravstvenih sustava. Prema Svjetskoj zdravstvenoj organizaciji, 150 milijuna ljudi živi pod ekstremnim vrućinama, a ekstremni vremenski uvjeti postaju sve češći zbog klimatskih promjena. Europa i Hrvatska pod rekordnim toplinskim valom, temperature dosežu 40 Celzijevih stupnjeva. Europa je zahvaćena rekordnim toplinskim valom s temperaturama koje dostižu 40 Celzijevih stupnjeva, što je dovelo do 1000 smrtnih slučajeva u Francuskoj i poremećaja diljem kontinenta. Hrvatska je također na vrhuncu toplinskog vala, s prognozama koje ukazuju na temperature do 40 Celzijevih stupnjeva, osobito u priobalnim područjima i većim gradovima poput Rijeke, Splita, Dubrovnika i Zagreba. DHMZ je izdao brojna upozorenja,
uključujući crveni meteoalarm za obalna područja i Zagrebačku regiju, zbog velike opasnosti od toplinskog vala. Stručnjaci upozoravaju na klimatske promjene kao uzrok ovakvih ekstremnih vremenskih uvjeta. Iran raketirao američke baze u Kuvajtu i Bahrajnu nakon Trumpovih prijetnji. Iran je pokrenuo raketne i bespilotne napade na američke vojne objekte u Kuvajtu i Bahrajnu. Ovi napadi uslijedili su nakon što je američki predsjednik Donald Trump zaprijetio iranskom vodstvu ako se ne pridržava privremenog mirovnog sporazuma. Iranski korpus Islamske revolucionarne garde najavio je odlučne buduće reakcije na eventualne prekršaje sporazuma ili neprijateljske akcije. Neimenovani američki dužnosnik potvrdio je napade, navodeći da se situacija razvija te da nema prijavljenih žrtava ili značajnije štete na američkim objektima. Putin priznao probleme Rusije u ratu s Ukrajinom. Ruski predsjednik Vladimir Putin izjavio je u nedjelju da će Rusija osigurati svoju sigurnost i odgovoriti na sve izazove. Ovo priznanje dolazi u trenutku pojačanih ukrajinskih napada duboko na ruskom teritoriju, nakon više od 4 godine sukoba. Putin je na kongresu stranke Ujedinjena Rusija izravno priznao da Rusija trpi ozbiljne poteškoće zbog sve žešćih ukrajinskih udara. Hrvatska izborila nokaut fazu, Dalić najavio Portugal. Hrvatska nogometna reprezentacija osigurala je plasman u nokaut fazu natjecanja. Izbornik Zlatko Dalić najavio je potencijalni susret s Portugalom, ističući da će reprezentacija biti spremna za tu utakmicu ako prođe dalje. Hvala na gledanju. Pretplati se za dnevnu dozu vijesti i posjeti Doza News.